Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Pratite emisiju i mi smo tu. Naša večerašnja gošća je gospođa Sandra Vrljević, predsjednica Udruge Svjetlost. Dobra vam večer. Dobro večer. Dobrodošli u emisiju. Hvala na pozivu. Evo, gospođa Sandra, možete li malo o udruzi kako bi predočili našim gledateljima o čemu se radi? Gdje se nalazite, na kojem području djelujete, zašto je udruga osnovana? Udruga je u biti osnovana u cilju promicanja razvitka i unapređenja kvalitete života djece, mladih i osoba treće dobi, to jest ranjivih skupina. Te željela nam u biti željela nam je bila revitalizacija samih sela Dalmatinskog zaleđa, to jest rubnih dijelova grada Šibenika, te suživota u multietničkoj zajednici. Od kad postoji udruga? Udruga postoji od 2018. godine. Znači slavite uskoro 5 godina. Koliko imate članova? Članovi u samom udruženju su nas 3 člana, to jest ja kao predsjedavajuća, tajnica i zamjenica. A imate li volontera? A volonteri nam se u biti priključuju ovisno o potrebama koje se dešavaju kroz naše projekte, a ujedno potpomažu i zaposlene žene koje su u biti aktivne kroz samo djelovanje udruge. Jeste li zadovoljni? Evo, sad uskoro imate obljetnicu, 5 godina, onim što ste uspjeli napraviti kroz tih 5 godina djelovanja u vašoj udruge? Jesmo, zadovoljni jesmo, ali uvijek postoji ono možemo bolje, možemo više. Rekli ste mi prije nego što smo počeli snimati da ste osim projekata za koje ste dobili sredstva i koje ste ostvarili, imali i nekakve projekte za koje ste sredstva nažalost morali vratiti, je li tako? Tako je. S obzirom na korona krizu koja se u biti nas je sve pogodila jednim dijelom, tako je pogodila i same projekte koje smo mi u biti pisali, to jest aplicirali, koje su nam bili zadane u danom trenutku. Morali smo nažalost ih vratiti jer nismo mogli ih u biti aplicirati, to jest osvježiti u tom datom trenutku koji nas je u biti zadesio. Jel? A što vas je potaklo da osnujete tu udrugu? Vi živite tamo, znači aktivno sudjelujete, recimo to tako, tkivu toga društva, je li tako? Toga dijela. Što ste primijetili da fali? U biti kao osoba, kao majka, kao žena koja u biti živi u tom području, to jest u tom kraju, iako imamo dosta i benefita, imamo i zaista u nekih ne baš olakotnih situacija u kojima se mi gore u biti nalazimo, nemamo aktivnosti, nemamo događaja, nemamo za djecu nekih mogućih aktivnosti kojima bi njima približili sami život, to jest omogućili im bolji život u zajednici, pa sam tako bila ponukana da nešto u biti pokrenem i da donesem neke benefite našem tom dijelu, suživota gore. Kakav je život na području Konjevrata? Život je posve miran. I znači rekli ste fali aktivnosti i radi toga ste se i odlučili na osnivanje ove udruge. Kako je stanje što se tiče prostora? Imate li prostor u kojem djelujete? Prostor je nekako najveći izazov, jedan od većih izazova udrugama, barem onima koje su do sad gostovale u našoj emisiji. Kako je stanje s vašom udrugom? Pa mi se sad trenutačno nalazimo u prostorijama mjesnog odbora koji nam je dao na služenje, to jest na korištenje. Prostorija jeste za sada adekvatna za samo obnašanje administracije i svekolikog drugog djelovanja udruge, ali tip aktivnosti kroz slobodno druženje, kroz sastanke, kroz igraonice koje su u biti namijenjene djecu, ona je nama zaista mala. Znači trebao bi vam veći prostor. Tako je. Želja nam jeste u biti da se u sklopu društvenog doma koji se sad u biti obnavlja, imao je svoju prvu fazu, da se kroz neko određeno vrijeme, s obzirom da je potrebna njegova i veća adaptacija, ukoliko to bude moguće, da se naše djelovanje premjesti upravo u taj dom, jer će nam uveliko olakšati daljnje djelovanje kroz projekte koje smo biti već u nekoj bliskoj budućnosti htjeli, to jest imamo želju ih napraviti. Što bi vam trebalo sve? Kad bi mogli, evo,
kad bi mogli, što se tiče prostora, za vaše djelovanje, za sve vaše aktivnosti koje ste vi zamislili, sada vam neko kaže, evo Sandra, što god želite, kakvi bi to trebali biti prostori? Koliko veliki, koliko toga treba, koliko kvadrata? Pa znate kako ono kažu, ukoliko čelad nije bijesna, ni kuća nije tijesna, nama je, zašto kažem taj dio konjevraskoga, mi zaista želimo vratiti život na jedan način, ne samo vratiti ga, nego obogatiti ga našim djelovanjem nas, djelovanjem lokalnog stanovništva, to jest djece, i vratiti upravo osmijeh kako na srca, tako i na duše svih nas. Bilo to mali, bilo to velikih, tako da bi taj društveni centar bio nam uvelike dostatan za sve ono što bi mi u biti radili, to jest i što radimo. Postoji tamo i škola, je li tako, je 1. do 4. razreda? Tako je. Postoji škola 1. do 4. razreda, ona se nalazi na Lozovcu. Naša djeca u biti odlaze, to se pohađaju prva 4 razreda tu, gdje poslije opet odlaze u grad, u školu Jurja Dalmatinca koja se nalazi u Crnici. Postoji li neka šansa možda da se napravi škola i za razrede od 5. do 8. Je li bilo nekakvog razgovora o tome, možda imali interesa za tu temu? Znam da to nije sad područje djelovanja vaše udruge, ali eto, pošto već pričamo o tom području, evo ja osobno nisam baš jako dobro informirana, pa evo možda ako zanima i naše gledatelje, kako je stanje? Pa bilo bi lijepo zbog toga što smatram da uvelike bi pomoglo bi našoj djeci, jer naše su djeca svi putnici, jako puno vremena provode u biti u tome hodu, to jest u toj vožnji, ja sam nazvala je hodom, jer sami ta cirkulacija koju djeca obnašaju, to je 3 sata na dnevnoj bazi, gdje djeca u biti provode u autobusima. Sad je tako stanje kako je, upravo zbog toga da naše odvoženje roditelja ne bude upravo samo prema kotiranom gradu Šibeniku. Meni je bio i cilj napraviti sve te aktivnosti koje imaju djeca, gradska djeca, te u biti imaju naša djeca koja upravo žive u tom rubnom dijelu grada. Pa vama sigurno ne fali prirode, ne fali prostora, mogli bi svašta raditi. Pa nama ne fali. Nama ne fali. Mi smo usko vezani sa Nacionalnim parkom Krka. Upravo se nalazimo na tom rubnome dijelu. Tako da moja je želja da se što više djece i educira po tom pitanju u biti suživota u toj zajednici gdje mi u biti živimo, kako bi dalje mogli rasti i cvjetati upravo tamo gdje se sad zaista i nalaze. A kakav je odnos sa Nacionalnim parkom? Jel s njima surađujete? Sa Nacionalnim parkom nismo imali upravo nikakvu suradnju, upravo radi toga svega što se izdešavalo s obzirom na koronu koja je tako upravo je bila. Dosta projekata nije još uvijek ni krenulo u fazu pripreme. Mi jesmo spremni, ali čekamo u biti da se sami podignu u sistemu da možemo u biti aplicirati. Jedan od njih je upravo Nacionalni park Krka prema kojemu ćemo pružiti ruku, to je otvoriti vrata svoje udruge kako bi mogli pomoći na način da djeca budu biti educirana po pitanju toga suživota upravo u zajednici u kojoj se sami Nacionalni park i nalazi. Koliko vam vremena oduzima rad u udruzi? Pa ja to više ne smatram radom. Rad kao rad, to je u biti moj život. Ja živim upravo ovo sve što u biti i želim donijeti u taj svijet. Tako da smatram ga više, ajmo reći, neki svom, ako kažem hobi, pa možemo ga u biti tako i predstaviti dalje. U biti to je u biti moj život. I doprinos neki koji dajete. Doprinos, tako je. Evo ja bih se sad prebacila upravo na projekte. Dva su, tako, projekta koja ste do sad realizirali, Zaželi. Možete li malo o projektima? Pa Zaželi je program u biti zapošljavanja žena, financiranje u biti od strane Europskog socijalnog fonda. Nositelj samog projekta je Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. Projekt Zaželi, to je zapošljavanje žena za dobrobit zajednice, u skladu je sa europskim i nacionalnim programima o unapređenju zapošljavanja žena, to jest zapošljavanje žena na tržištu rada i zaštita prava žena.
S naglaskom na promicanje socijalne uključenosti i suzbijanje obitelji siromaštva. Samim projektom mi smo zaposlili 17 žena iz ciljane skupine, to jest teže zaposlivih žena, koje su u biti potpomogle, to jest potpora su u suživotu korisnicima, to jest krajnjim korisnicima, starijim osobama 65 godina plus. Je li se projekt pokazao uspješnim? Projekt se pokazao uspješnim, dapače, kako smo donijeli samu mogućnost zapošljavanja žena u tom rubnom dijelu grada Šibenika, tako smo u biti potpomogli starijim osobama kojima smo i donosile hranu i potpomagale u kućanskim poslovima, kod plaćanja računa, pa na kraju krajeva i samom razgovoru, to jest u biti zbližavanju korisnika i same žene kao zaposlenice. Jel? Je li bilo dovoljno tih 17 žena ili je potreba veća? Potreba jeste veća. Mi smo pisali, to jest pisala sam sami projekt sad za 17 žena iz toga razloga zato što je projekt bio skraćen, imao je samo djelovanje, znači od 6 mjeseci. Aha, a sljedeća faza? Sljedeća faza sad je u najavi. Mi je toplo očekujemo i očekujemo u nekom narednom periodu. Ministar Piletić je sami najavio da bi trebala biti kroz 6. mjesec. Očekujemo je na dnevnoj bazi. Mi imamo biti potrebe za većim brojem, zato što imamo veći broj korisnika koji nas izzovu i kontaktiraju kako bi željeli sami pristupiti tom projektu. A sami projekat bi se sad trebao odvijati u naredne 3 godine. To je samo trajanje projekta trebalo bi biti 3 godine. Što se tiče korisnika, postoji li tu velika potreba? Je li stanovništvo, ajmo to tako reći, sad ne tražimo od vas nekakve statistike, vjerojatno ne znate sad na pamet, ali je li stanovništvo starije životne dobi nekako prevladava li takvo stanovništvo na tom području? Prevladava. Imamo zaista velike potrebe. Oni su u biti osjetili naše djelovanje i djelovanje u tom našem dijelu. Tako da kad su vidjeli u biti način rada i onoga svega što mi donosimo i onoga svega što mi u biti pridonosimo njihovome, to je suživotu, to je životu u zajednici, želi se što većem broju biti se i pridružiti samom projektu. U biti potaknuta je znati želja, žele što više sudjelovati kroz to, informiraju se po tom pitanju. Naravno, naša vrata su otvorena i dobivaju biti informacije koje u tom trenutku su potrebne, to jest u biti koje ih oni sami traže. Ja? Traže li vas često? Tako je. Traže? Da. I što najčešće pitaju? Koja su pitanja, na primjer? Evo, možda i za naše gledatelje da malo shvate više, da mogu ući u tu tematiku. Pa u početku, kad sam donijela taj projekt u naš kraj, bilo je malo sve to strano. Mi smo se htjeli u biti njima približiti. Oni dolazili su u naše prostorije i mi smo u biti tako davali informacije što i na koji način sami projekt u biti zaželi, što u biti donosi vama, to jest osobi kao pojedincu. Mi sad već, znači, u biti smo obnašali ta 2 projekta, znači to je već skoro 2 godine. Prvi projekt je trajao, znači, 12 mjeseci, to jest 14, sljedeći, to je sad ovaj projekt koji je biti završio, traje, znači, 8 mjeseci, tako da biti da prelazi to vremensko razdoblje, to je okvir koji sam sad u biti naglasila. Tako da, kad su uvidjeli u biti što sve jeste i na koji način mi u biti djelujemo, zaista su otvorenog srca sad žele i pristupiti i oni koji možda već sad nisu, imaju biti potrebe, to jest imaju interesa za to. Zovu i njihova djeca, to jest pitaju, informiraju se kako bi mogli svoje roditelje u biti uvesti kroz te programe, šalju nam i poruke i pozivaju nas da u biti uključimo njih, znači da možemo biti mi ti koji će biti pružati im uslugu. S obzirom na njihove rad, jer znamo biti kako danas rad izgleda i što biti rad danas jeste. Ja. Evo, kroz našu emisiju prošlo je dosta udruga koje su upravo provodile taj projekt i nekako je šteta što tu nema kontinuiteta, jel tako? Jer se prekida. Znači, ljudi se naviknu, pa recimo iz prijatelje, ovo što ste rekli prije,
jer s jedne strane sigurno dobivaju pomoć, ali dobiju i nekakvu toplu riječ, društvo i onda na kraju to se prekine i sad se čeka sljedeća faza i u međuvremenu nekako kad bi se to moglo premostiti ili da brže ide, možda bi bilo bolje. Što vi mislite o tome? Pa iskreno, biti otvoreno, bilo bi savršeno. Zašto kažem savršeno? U tom vremenskom periodu, to jest u okviru u kojem mi u biti nemamo djelovanje, kroz sami projekt Zaželi, on je sad biti tu i naglašen kao takav, baka mora živjeti. Osoba koja dolazi, to je zaposlenica, žena koja u biti želi obnašati tu svoj vrst posla, mora živjeti. Svi na kraju krajeva živimo. Svi imamo potrebu za životom, ali kod tog prekida baka ostaje bez pomoći, a žena ostaje bez adekvatne plaće. U tom trenutku u kojem su se one zbližile, a zaista jesmo, zbližili smo se sa svojim korisnicima, jer nas je bilo sad zaposlenih 17, a 102 krajnja korisnika. Nije malo. Zbližavanje je način svakodnevnog kontinuiteta gdje se u biti dolazi u njihove domove, gdje vi s njima u biti živite jedan određen period, normalno da dolazi do faze navikavanja, prilagodbe. I sad kad se desi da 6 mjeseci, to je 8 mjeseci radimo, i sad dolazi period u biti nedjelovanja. Mi ostajemo prisutni u njihovom životu. Mi nismo rekli ne, kraj je, gotovo je. Ali žena mora otići naći drugi posao, mora se brinuti o svojoj obitelji, što je normalno. Tako je. Mora se brinuti. Znači, baka u jednom trenutku ostaje ponovno sama. Jeste li zatekli neke možda teške situacije na koje niste računali? Nešto što vas je možda potreslo, nešto što je bilo možda teže nego ono što ste očekivali? Jesam. Ja kao osoba koja u biti vodi, volim imati kontakt u biti sa krajnjim korisnicima. Isto tako kao što imam održiv kontakt sa svojim zaposlenicama, tako volim biti u kontinuitetu i s njima. Osobe kojima smo mi možda u trenutku zadesili, našli, jer usko smo vezani kao partneri za Centru za socijalnu skrb Šibenik i u dogovoru s njima u biti vidjeli smo probleme i poteškoće koje se zaista nalaze na terenu. Teren, kad uđemo u suštinu, to jest u dubinu samoga prostora djelovanja, imali smo u biti i osoba, to jest domaćinstava koje nisu baš bili, što se kaže, u normalnim uvjetima života. Tu smo donijeli, što se kaže, svjetlost, ili upravo se naša udruga i zove Svjetlost. A zašto se udruga zove Svjetlost? Pa, kako ste došli na tu ideju? Ponukana u biti onim svim, nazvaćemo nekako, onim svim nedostacima koje se u biti nalaze na našem tom prostoru. Ko što uvijek naglašavam, na rubnom dijelu grada Šibenika, nismo u centru, nego smo u rubnom tome dijelu. Htjela sam donijeti iskru svjetlosti da možemo u biti vidjeti da ipak postoji nada, iako smo možda na kraju tunela, ali ipak i na nekom početku. Što se tiče nekakve potpore od strane gradskih oca, recimo, jeste li dobili nekakvu podršku? Pa jesam, naravno da jesam. Kroz sami ovaj projekt Zaželi, koji je sad trenutačno tu u fazi i samog tog završetka, sami grad Šibenik nam je upravo bio i partner na projektu, tako da imaju sluha za nas, čuli su nas i prepoznali su nas, tako da stvarno zahvalna sam na onome u biti, a to je ruci što smo u biti dobili, to što nam je biti pruženo. A što se tiče nekih, recimo, drugih ljudi, stanovnika koji nisu direktni niti korisnici, niti sudionici u vašoj udruzi, ali eto, žive na tom području, kako su vas oni prihvatili? Jesu li vam oni pomogli možda kad je trebalo? Pa tipa tog volonterskog toga dijela koji se u biti odvija i koji će se odvijati u nekom određenom narednom periodu, mi smo usko vezani i sa mjesnim odborom Konjevrate, tako da za bilo koje aktivnosti koje se događaju u tome dijelu, našem dijelu, zaista imamo odaziv i zaista imamo njihovo prisustvo kao takvo. U biti imaju sluha, što je u biti najvažnije kroz ovo sve. Odlično. Imate dakle i podršku
imate i posla po ovome što ste rekli do Posla će sad. uvijek biti, da. Tako je. Da. Ako želite organizirati sve ove aktivnosti za djecu što ste nabrojali, ako želite uključiti starije stanovništvo, da se nitko ne osjeća izoliranim i to sve nekako zaokružiti u neku pozitivnu priču, posla sigurno ima za vas. Pa, posla će uvijek biti i posla uvijek ima i drago nam je da su nas u biti prepoznali naš rad i da se žele uključiti, tako da ideja nikad nije malo, u biti uvijek su tu i uvijek su prisutne, da pače dolaze neke nove, tako da posla kao posla će uvijek biti samo da se poslužu sve neke te stvari, to je projekti, tako da u biti možemo još više otvoriti vrata i sudjelovanje omogućiti svim skupinama. Jer nama je zaista prioritet i to maleno dijete i srednja dob u biti njihove majke i očevi, te kao treća dobna skupina u biti ti krajnji korisnici, koji sam ja u biti sve svela pod jedno okrilje i zaista želim da svjetlimo u biti u onom svjetlu koje nam je u biti namijenjeno. Evo, osim ovih projekata koje ste do sad imali, imate li nekih želja, možda ovako što bi se reklo u ladici, nešto što još niste iznijeli na svjetlost dana, o čemu niste možda pričali niti sa vašim suradnicima, nešto što biste vi željeli realizirati možda u nekom periodu koji ne mora biti odmah sad? Pa ja sam se nekako više fokusirala i moja pažnja u biti usmjerena na taj moj dio života, u biti života u zajednici u kojoj u biti živim. Tako da sve ono što u biti želimo poboljšati i donijeti dobrobit, to jest samom tom dijelu, ja ću tu uvijek biti prisutna. Sad bilo to djelovanje kroz mene kao osobu, kroz udrugu, tu sam. A postoje li druge udruge osim vas na tom području? Koliko imam saznanja, postoji jedna udruga na području Lozovca. Ona je u biti udaljena je od nas. Njezino djelovanje je sad upravo u tim počecima i imam osjećaj da jako dobro napreduju. Odlično. Vidite li se možda u nekakvoj suradnji s nekim? Pa ukoliko bude bilo mogućnosti ili nečega, dapače, zašto da ne? Možda bi mogli onda imati i veći, recimo to tako, dijapazon djelovanja ako bi se udružili s nekim. Ja sam za sve opcije biti otvorena. Ukoliko treba pomoć, ukoliko treba odraditi, ukoliko treba s bilo kakvom vrsti djelovanja napraviti, ja sam uvijek tu. Dobro, znači možemo našim gledateljima reći, ako vam se žele obratiti, bilo kao korisnici, eventualno, znači vaših projekata, bilo kao volonteri, bilo kao članovi neke druge udruge na tom području ili ne mora ni biti na tom području. Zašto bi bilo samo na tom području? Ako se žele s vama povezati i nešto zajedno raditi, vi ste otvoreni. Tako je. Samo djelovanje udruge kao udruge u biti jeste sa sjedištem na Konjevratima, ali mi smo opredjelili na Šibensko-kninsku županiju. Baka može živjeti i na Konjevratima, ali baka živi u gradu Šibeniku, baka živi upravo u tom zaleđu drugog dijela, u biti našeg tog ruralnoga. Znači, baka se može opozvati, zašto kažem baka? Sada ću biti ja baka. Dobro. Pa nekako uvijek imaju to u tom ženskom kontekstu. U biti kao korisnik se može javiti iz bilo kojeg dijela. Znači, naša vrata kao vrata su uvijek svima otvorena. Kako vas mogu pronaći? Koji su vaši kontakti? Oni nas mogu pronaći putem našeg telefona koji u biti javan je, putem mobilnog telefona. Mogu nas pronaći na mrežnoj stranici u biti ili na Facebooku ili na našoj web stranici, Udruga Svjetlost, tako da mi smo zaista tu. Možete li dati broj telefona za starije korisnike koji ne barate društvenim mrežama? Možemo, naravno. Kontakt telefon samog udruženja je 098 430 124. 098 430 124. Tako je. Ako neko želi bilo kakve informacije vezane za vašu udrugu. Tako je. Evo, Sandra, što da vam kažem, puno vam hvala. Puno sreće u daljem radu i dođite nam opet. Pa ćemo se malo ažurirati po tom pitanju što ste uspjeli napraviti i na čemu radite. Hvala na pozivu. Hvala vama.
cijenjeni gledatelji, pratili ste emisiju I mi smo tu. Hvala vam na pozornosti i do sljedećeg susreta. Srdačan pozdrav!